Dobar dan, dragi trećaši, nastavljači i dobrodošli u šestu lekciju iz latinskog jezika. Prošli put smo zastali u predvorju Trimalhionove kuće, a danas će s vama u njegov triklini ući profesor Tonči Mališ. Danas želimo postići da razumijete i prevodite tekst o Trimalhionovom triklini, da uočite tematske osobitosti srebrnog razdoblja na primjeru polaznog teksta, da opišete uređenje triklinija i da, naravno, uspoređujete običaje rimskih skorojevića sa običajima današnjih. Što smo do sada u veličanstvenoj Trimalhionovoj kući već vidjeli? Vrata s prijetećim natpisom, neobično obučenog vratara, srebrne zdjele i zlatne krletke, raskošne freske Trimalhiona koje pričaju njegov život, koji počinje na tržnici robova, a preko triumfalnog ulaska u Rim, a opisa kako je postao blagajnik i naučio računati, dolazimo do Trimalhionove apoteoze i njegove brade koja je pohranjena u raskošnom, dakako, larari. I poznati natpis koji se do dana današnjeg koči na ulaznim vratima mnogih naših kuća, a to je Cave Canem, čuvaj se psa. Međutim, to je sve ništa prema raskoši i uređenju Trimalhionovog triklinija. Vi znate da je to centralna prostorija u kući u kojoj Rimljani održavaju gozbe. Pa dobrodošli i uđimo u taj čudesni svijet. Nos iam ad triclinium per veneramus, in cuius parte prima procurator rationes accipieva. Et quod praecipo emiratus sum in postibus triclinii fasce serant cum securibus fixi, quorum imam partem quasi embolum navis aeneum finiebat, in quo erat scriptum Gaio Pompeio Trimalchioni Severo Augustali cinamus dispensator. Sub eodem titulo et lucerna bilignis de camera pendebat, et duae tabulae in utroque poste defixae, quarum altera, si bene memini, hoc habebat in scriptum. Tertia et pridie calendas januarias Gaius noster foras scena. Altera lunae cursum stellarumque septem imagines pictas, en qui dies boni, quique incomodi essent distinguente bula notabantur. His repleti voluptatibus, cum conaremur in triclinium intrare, exclamavit unus et pueris, qui super hoc officium erat positus, dextro pede! Sine dubio, paulis per trepidavimus, ne contra preceptum, aliquis nostrum limen transiret. Rekli smo već u više navrata koliko je stil i jezik koji Petronije koristi jednostavan. Stoga je vaš prvi zadatak da se vratite na prethodni slajd, pažljivo ga, ako treba i nekoliko puta, pročitate i prevedete. Vjerujem da ste to bez većih problema uspjeli. I zajedno ponovimo i vidimo što ste o uređenju triklinija u našem polaznom tekstu pronašli. Prvo, tu su fasces. Fasci su bili znak da osoba obavlja neku važnu državnu funkciju, da je došla visoko u onom cursus honorum. Sastojali su se od triješća ili pruća povezanog zajedno, a u sredini je stajala sjekira. I posebni robovi, odnosno pratitelji, su je nosili uz velike i visoke državne službenike. Tako je i Trimalhion u svoj triklini najprije stavio fasces ili fasce, a donji njihov dio je bio u obliku pramca broda s natpisom Gaju Pompeju Trimalhionu Severu, dakle članu kolegija šestorice, Augustalu, dakle članu Augustovog kolegija ili Augustovog svećeničkog kolegija, da je blagajnik cinam. Zatim tu je i dvostruka svjetiljka i dvije ploče pričvršćene za dovratke vrata. Na jednoj ploči je pisalo tri dana prije i uoči januarskih kalendi naš je Trimalhion večerao vani. Kakav silno važan podatak za natpis.
a na drugoj su bile mjesečeve mjene i koji su sretni, a koji nesretni dan. Na kraju, tu je bio i rob koji pazi da svi gosti u triklini zakorače desnom nogom. Pa što možemo zaključiti iz ovih vrlo raskošnih natpisa i ovog vrlo raskošnog uređenja, koje se zapravo daje jednoj zapravo nevažnoj osobi? Vratimo se mi na običaje naših novih bogataša. Njima je opet u svim vremenima silno važan dojam njihove veličine, koja je najčešće potpuno lažna i samo njima razumljiva. I na kraju, dextropede ili desnom nogom, pa ovi zgodni i nezgodni, povoljni i nepovoljni dani očituju još jednu slabost našega današnjega gazde, a to je praznovjerje. Pročitajmo sada i naš drugi dio teksta, 31. kaput iz Petronijevog satirikona. Tandem ergo discubuimus, pueris Alexandrinis aquam in manus nivatam infundentibus, ali isque in sequentibus ad pedes ac paronihia cum ingenti subtilitate tolentibus. Ac ne in hoc quidem tam molesto tacebant officio, sed obiter cantabant. Ego experiri volui antota familia cantaret, itaque potionem poposci. Paratissimus puer non minus me acido cantico excepit, et quisquis aliquid rogatus erat ut daret. Pantomimi corum, non patris familiae triclinium crederes. Ovdje želim naglasiti riječ istaknutu crvenom bojom. To je familija. Mi ćemo je prevesti naravno kao obitelj, ali moramo imati na umu da u rimskom slučaju riječ familija označuje sve one koji žive pod istim krovom, uključujući robove. Nakon što ste zaustavili prezentaciju, više puta pročitali i pokušali prevesti ovaj dio teksta, sada zajedno odgovorimo na neka pitanja. Naravno, odgovori na njih pohranjeni su u tekstu. Odakle su Trimalhionovi robovi? Odgovor pruža sintagma pueris Alexandrinis, dakle dječaci, odnosno robovi iz Aleksandrije. Aleksandrija je grad u Egiptu, Egipat je u Africi, dakle Trimalhionovi robovi su Afrikanci. Sljedeće pitanje je što rade gostima. U ovim ablativima apsolutnim otkrivamo da oni aquam nivatam, snježno hladnu vodu, uljevaju in manus u ruke gostima, a drugi in sequentibus ad pedes, oni su zapravo klekli ili čak navalili ili u svakom slučaju se pozabavili stopalima gostiju, i paronihia cum ingenti subtilitate tolentibus. Oni su im rezali zanoktice, ali cum ingenti subtilitate, vrlo obzirno, vrlo nježno. A što dok rade tako nelijepe poslove, sami usput čine, obiter cantabant. Dakle, robovi su uz to još i pjevali. Stoga je Enkolpije, naravno, začuđen, napravio jedan pokus. Zamolio je jednog drugog roba da mu natoči piće, da vidi antota familia cantaret, pjevaju li baš svi ukućani. I koji je bio rezultat? Paratissimus puer, dakle izuzetno spreman dječak, rob, je također, dok je uljevao vodu, odnosno piće, Enkolpiju pjevao. I nastavlja on, quisquis aliquid rogatus erat udaret. I što god drugi je neko bio upitan da dadne, on je svejedno usto pjevao. Na kraju, ta spoznaja Enkolpija, odnosno Petronija, tjera da usporedi obitelj, odnosno ukućane, odnosno robove Trimalhiona sa Pantomimi korum, sa zborom Pantomima, a ne sa obitelji, odnosno triklinijem patris familije. Dakle, Trimalhionova potreba da zadivi
i želja da fascinira i glad da mu se drugi dive, nailazi, vidimo, na najrazličitije načine, uključujući i jednu vrstu, mogli bismo reći, zlostavljanja vlastite posluge. Na slajdu s ishodima dali smo sebi u zadatak analizirati stilska i jezična obilježja proze srebrnog razdoblja. Stoga danas nekoliko riječi o Petronijevom rječniku. Prva skupina riječi na koju vas želim upozoriti i koju ste sigurno primijetili su rijetke riječi, kao što su prasinatus, obučen u zeleno, ili kerasinu, crven poput trešnje, koje sasvim sigurno niste sreli prevodeći pisce iz zlatnog razdoblja. Drugo, Petronijev rječnik obiluje grecizmima. Upozoravam na grecizme kao što su kadukeus, kaducej, glasnički štap od grčkog kerikeion, zatim pixida, pixis pixidis, posuda od grčkog pixis, zatim embolum, emboli neutrum, pramac broda od grčkog embolon, paronihium, paronihii neutrum, zanoktica od grčkog paronihija, zatim riječ bilihnis, dvostruk i mnoge druge. I na kraju sinonimi, koji su također u zlatnom dobu po svojoj upotrebi bili ekstremno rijetki. Ovdje se koristi pusilus na mjestu gdje bi prije sigurno bio parvus, malen, ili grex, stado ili skupina, na mjestu prije znatno više korištene riječi manus, koja također znači skupina, ili nivatus, hladan poput snijega, gdje bi stajao uobičajeni frigidus. Do našeg sljedećeg susreta, pažljivo i bez velike muke sigurno prevedite tekst. U međuvremenu ponovite i vokabular na donjoj poveznici i QR kodu. Najvažnije, ostanite zdravi i veseli. Vidimo se!